Gledaj sve to, predmeta 100. Rekli bi svi divna zbirka je to. Rekli bi svi da sam ja cura što ima sve. Pogledaj to, raskoš i sjaj, tisuće čuda, taj skriveni raj. Sigurno rekli bi svi da ona ima sve. Vrijednih spravica imam na kile, sjajnih stvarčica neznani broj. Sve te trice su da meni mile, ali znam, prava stvar nije to. Ljudski bih svijet htjela vidjet ja, vidjeti njih kako trče, plešu, hodaju na onim, kako se zovu? Aha, no. Ne možeš to sa perajama, s nogama mogla bih trčat, plesat, šetati svud vidjet. Kako se ono kaže? Grad. Htjela bih ja zemlju i sna, gdje svjetlo sunca ljudima sja. Za mene raj bio bi taj drugi svijet. O, kakav san, bar jedan dan meni pomjeri. Pješčani žal nosi me val zanosa mog. Ja želim to, posjetit tlo, tu gdje ne kore svoje kćeri. Mlade žene koje žele krenut u svijet. Sad spremna sam ja za taj ljudski svijet. Ono što ne znam, ja njih ću pitat. Što je vatra i što je to čudna riječ? Plam, poći ću znam, blizu je dan, kad ću iz mora izaći van. Pronaći taj daleki raj, taj drugi